Pa ovo je realizacija projekta jačanje uloga mjesne zajednice u Bosni i Hercegovini koju provodi program Ujedinjenih nacija, odnosno UNDP, zajedno sa opštinom Modriča. Mi smo tokom ove godine realizovali taj projekat u 5 naših mjesnih zajednica i evo danas sam dobio uvjeravanje da projekat nastavljamo i u narednih 5. Konkretno ova kućica, dakle, odnosi se na mjesnu zajednicu, gradsku mjesnu zajednicu Modriča 1 i 2, gdje smo u okviru našeg Srpskog kulturnog centra, dakle, opremili jednu učionicu kao radni boravak za sve one aktivnosti koje su potrebne nevladnom sektoru, širim društvenim masama za organizaciju sastanaka, konferencija i slično. A također u okviru projekta vrijednost ove kućice 9000 konvertibilnih maraka finansirao UNDP. Povjereno je odlukom, dakle, zajedničkom odlukom UNDP-a i opštine Modrića, odjeljenje za privredu, udruženju žena Iskra, kako bi na taj način evo potpomogli i rad marginalizovanih grupa na području opštine Modriče. Projekat se realizira već u svojoj drugoj fazi, ne samo u Modriči, nego u još 40 jedinica lokalne samouprave diljem Bosne i Hercegovine. Da se zahvalim našim donatorima, vladama Švicarske i Švedske i UNDP-u koji je implementator projekta. Mi se iskreno nadamo da ćemo nastaviti naše aktivnosti, da ćemo pored ovih 5 mjesnih zajednica u Modriči u narednom periodu biti u mogućnosti proširiti naše aktivnosti i dalje, a i u ovim mjesnim zajednicima gdje smo prisutni imati neke nove zanimljive sadržaje za njihove građane. Osnovni cilj je jačanje uloge mjesnih zajednica, odnosno da građani ponovo prepoznaju mjesne zajednice kao mjesto okupljanja, donošenja odluka, mjesto gdje se dešavaju kulturni sadržaji, mjesto sportskih aktivnosti itd. itd. Jednostavno mjesto gdje mogu ostvariti svoje interese i doprimjeti kvaliteti života. Prije svega ja želim da zahvalim svim našim člancama na entuzijazmu. Prije nekih godinu, malo više od godinu dana smo osnovali ovo udruženje. Zaista imamo jako puno članica koje žele da učestvuju u ovom projektu. Ova kućica je rezultat našeg rada u prethodnih godinu dana. Od onog prvog sajma kad smo na neki način i ozvančili rad ovog udruženja, kućica će raditi svaki dan. Nismo još definisali koje će biti radno vrijeme, ali svi naši sugrađani će imati priliku da u ovoj kućici mogu da kupe sva ona naša tradicionalna jela, rukotvorine i sve ono što na neki način predstavlja tradiciju našeg kraja i našeg grada. U kućici će svakako raditi članice udruženja koje će se smjenjivati svaki dan, ali uglavnom kućica će uvijek, odnosno bit će otvorena i dostupna za sve naše građane.